Mi smo tek danas preuzeli deklaraciju, mora se sastati predsjedništvo stranke i saborski klub, ali ono što je činjenica, ja ne vidim što je u samoj deklaraciji sporno, a baš zbog toga ne vidim ni razlog zbog čega je donosimo u Hrvatskom saboru. Ako je donosimo samo kako bi se poslala nekakva poruka Zoranu Milanoviću ili za nekakve unutar državne sukobe i razračunavanja, ja ne vidim potrebe za njom. Ne vidim da je iti jedna druga zemlja donosila takvu deklaraciju i da se na takav način petljala ovaj veliki geopolitički sukob, tako da ja mislim da je ovo sve štetno što rade i sam predsjednik, ali i HDZ i vladajuća većina. Kada govorimo o zauzimanju nekakvog stava o vanjskoj politici, su kreatori vanjske politike, su vlada i predsjednik države, i mislim da bi se oni prvo trebali dogovoriti i očitovati o ovoj deklaraciji.